svoj profesor na Akademiji Vojvodinskih, a ja sam emeritus profesor. Je to vječni ili bivši? Ne znam. Evo jedna pjesma moja koju sam napisao, za koju kažem da je najbrža pjesma koju sam napisao. A znaš zašto najbrža? Ja sam tada imao 17, a ona 18. Zove se Kose boje maka, znači jedno je crveno kosoje. Sveto mi dano djece, u blizini mate brada, imala oči plave, a kose boje maka. Najmanim korakom prošla, ispremala noga vrela, za nje mi novca cijela, od njenog zmijskog tijela. Za svih i do placa, oči se piše mala, rekla je samo hvala, i nisam tvojena mala, bez budućeg se ovo, neću ti kada više, rekla je kratko ne, i ništa se u meni zatuti ljubav, i cijelo tijelo mi njiše, i okrenuo se nije, i meni nije više.